U prátne brojných svečeníka uzná zúčnosť množstva viernika. U župiky seľak mladú misu proslavio je fra Julian Mađar. Prije njegoveova župa mladú misu nije imala još od srpnja 1975. godine. Mlada misa je više kao običaj i tradicija da iz one župe iz koje dolazimo domisnik ima. Meni je drago da smo, evo neki dan smo spominjali, da je nakon 42 godine u seljaku napokon mlada misa. Ja se osjećam presretno, prezadovoljno i nema riječi koje mi se mogu opisati. Radost zbog ovog velikog događaja vidjela se na licu svakog vjernika, no ipak nemjerljiva s radošću fra Julijana i njegove obitelji. Blagoslovio te i čuvao, dragi Bog, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Tijekom mise svećenici su između ostalog naglasili kako će fra Julijan biti glas nade i istine, osobito potrebitima, što se može zaključiti i iz njegovih riječi. Nikada ljude nisam dijelio lijevi ili desni, crveni ili plavi, musliman, Hrvat, to za mene ne postoji. Za mene postoji samo čovjek, jer svaki čovjek stvoren je na sliku Božju i u svakom čovjeku prebiva Bog. I ako mi u svakoj osobi vidimo Boga, kako možemo biti protiv nekoga? I zato želim i sebi, a i svima da budemo dobri ljudi. Velikom događaju za župu Kiseljak, pored ostalih, nazočili su brojni predstavnici javnog i političkog života. Nakon mise slavlje kakvo Kiseljak odavno ne pamti, nastavilo se do večernjih sati.